Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Ostanite s nama, ovo su vijesti dana. Ljetna sezona, na prometnicama gužve, na Jadranu manjak ne prometa nego djelatnika. Svi pričaju o sezonskim poslovima, plaćama, ali i nedostatku radnika. Iskreno, stvarno lijepo, bilo jedno lijepo iskustvo. Upozna se sa novih ljudi, naradite se i provedete jednostavno vrijeme na moru, što isto svakako u redu. Grad Vukovar sklopio je ugovor o javnoj nabavi radova za projekt sanacija i adaptacija školskog igrališta u osnovnoj školi Mitnica. Izrađena je projektno-tehnička dokumentacija i dopuna glavnog projekta, a od početka radova igralište bi trebalo biti završeno kroz 2 mjeseca. Kao i svake godine, povodom obilježavanja Dana kruha, udruga stanara Šokačkih stanova Đerom i Županje na središnjem gradskom trgu organizirala je manifestaciju Dani kruha, Dani zahvalnosti za plodove zemlje. Vinkovčanka Zora Rajković odlučila je u svom dvorištu oživjeti neka stara vremena, organiziravši disco party, otvoren za sve dobronamirnike. Glazbeno-zabavni podsjetnik na neponovljivu disco eru nije propustila niti naša ekipa. Ljetna sezona, prema obali gužve i višak prometa, a na Jadranu manjak djelatnika. Svi pričaju o sezonskim poslovima, plaćama, ali i nedostatku radnika. Mnogo mladih iz Slavonije odlučuje se na sezonski rad na obali, posebice studenti koji imaju tih nekoliko mjeseci predaha od fakultetskih obaveza. No raditi idu i oni nešto stariji. I iskustva sa sezonskim radom na Jadranu s nama su, a i s vama će upravo podijeliti trojica mladih Vinkovčana. Veliki dio sezonskih djelatnika dolazi iz nekog drugog mjesta ili države i nije im jednostavno spakirati se i ići u nepoznato. U neka davna vremena ljudi s mora dolazili su trbuhom za kruhom u Slavoniju. Danas Slavonci odlaze na Jadran. Razgovarali smo sa trojicom mladih Vinkovčana, Mironom Veselčićem, Zvonimirom Rimcem i Dominikom Jelinićem, koji imaju već nekoliko utakmica u nogama kada je riječ o ljetnom sezonskom radu, a s nama su odlučili podijeliti svoja iskustva. Odlučio sam se otići u Umag, što se tiče toga cijeli život pratim sport. Umagu se održava ATP turnir, jedan od najvećih sportskih događaja u Hrvatskoj, najveći teniski događaj. Tako da odlučio sam spojiti ugodno s korisnim, malo gledati tenis, tamo uživati i zaraditi koji euro. Slavonaca, ističe Miron, ima mnogo na privremenom radu i slove za marljive i poštene radnike. Ima dosta Slavonaca, da, ima čak dosta i iz Vukovara, iz Vinkovaca, iz okolnih sela, ima i dečke koje sam znao od prije, dečke koje sam upoznao tamo, tako da mislim da u samom su radu pretežito Slavonci, što je iz Požege, Vukovara, Vinkovaca, Slavonskog Broda i tako. Zvonimir je odradio 2 ljetne sezone. Iskreno, stvarno lijepo, bilo jedno lijepo iskustvo. Upozna se sa novih ljudi, naradite se i provedete jednostavno vrijeme na moru, što isto svakako u redu. Dominik iza sebe ima čak 4 radna ljeta na moru. 3 puta sam bio u kampu Straško u Novalji i 4. godinu, odnosno imao sam 1 godinu pauze. Nakon toga sam se odlučio s prijateljima otići na Zrče. Očekivanja su, kažu, velika na objema stranama. Poslodavcima sezona donosi najveće prilike za popunjavanje svojih kapaciteta, a djelatnici žele zaraditi i uštedjeti za ostatak godine. Ja se osobno nisam našao s nekim velikim poteškoćama, s nekim manama. Smještaji su bili u redu, hrana je bila u redu, poslodavci su meni, možda sam ja imao samo sreće, ali meni je stvarno sve bilo dobro. Odlazak na more, plaćeni smještaj i dobro plaćen posao zvuči idilično i mnogi upravo s takvom pretpostavkom odlaze na sezonski posao, no u većini slučajeva radi se više od 8 sati dnevno, pri čemu ste izloženi suncu, a nakon smjene odlazite u dijeljeni smještaj s više ljudi. U kampu Straško je bilo stvarno odlično, jako puno je mladih, druži se, radno vrijeme je ok, a Zrču je ipak to malo drugačije, tamo se radi dan, noć, budeš mrtvo.
sustav umora, ne da ti se ništa, tako da evo, kad sam bio na Zrću, mogu reći da se nisam okupao ni jednom. Za veliki dio mladih ljudi koji odlaze na sezonski posao, odlična je prilika za naučiti brzo donositi odluke, improvizirati, funkcionirati pod pritiskom, rješavati krizne situacije, komunicirati s ljudima raznih karaktera iz čitavog svijeta na plus 35. Recimo na Zrću, tamo ipak ono, svi su pod nekim supstancama, alkohol, ovo, ono, i tamo onda bude dosta bezobraznih, napornih. Ja sam to imao nesreću što sam radio na jedinom mjestu na Zrću gdje moraš biti fin u restoranu, pa sam morao biti dobar prema njima, a ovim ostalim, tipa gdje su radili prijatelji, kućice i tako to, možeš ih oterat, možeš im svašta reći, ali ja baš ne smijem, pa eto, bilo je svakakih neugodnih iskustava, ali sve sam preživio sam. No niti neugodna iskustva nisu prepreka za ponovni odlazak. Definitivno bih volio, pošto studiram turizam, teško ovdje kod nas u Slavoniji da nešto ima turizma, tako da definitivno ću da ili iduće ljeto, pa možda zimsku sezonu odraditi i tako. Bolje je plaćeno ovo što smo ovdje gledali da radimo preko ljeta kao studenti, puno bolji su uvjeti tamo, veće su plaće, a i opet more i onako i novo neko iskustvo, nove ljude upoznajemo, tako da opet bi se odlučio tamo. Sezona na moru jedan je od kamena temeljaca hrvatskog gospodarstva. Svake godine tisuće radnika spušta se na obalu u potrazi za boljom zaradom, a pojam sezone u Hrvatskoj ima svima poznato značenje. Idem se naraditi, ali i zaraditi. Iz prve ruke o radu na sezoni, evo na što morate pripaziti i kako najbolje iskoristiti ovu poslovnu priliku. Mislim da ne treba neka velika priprema, znači svi će se snaći, ukoliko se neko ne snađe, uvijek može promijeniti poslodavca ili mjesto gdje radi. Vjerojatno će svima svidjeti to, upoznaš neke nove ljude, kao što sam rekao, neko je lijepo iskustvo i opet dobra zarada. Možda će i ovi savjeti poslužiti onima koji se spremaju za sezonski posao, koji obično traje od svibnja do listopada i odlična je prilika za stjecanje iskustva, a uz pravilno planiranje i realna očekivanja može se dobro živjeti i raditi na hrvatskoj obali, poručuju naši sugovornici. Mladih vrijednih Vinkovčana na teme važne za male Vukovarce. Grad Vukovar s jednom domaćom tvrtkom sklopio je ugovor o javnoj nabavi radova za projekt sanacija i adaptacija školskog igrališta u osnovnoj školi Mitnica. Izrađena je projektno-tehnička dokumentacija i dopuna glavnog projekta, a od početka radova igralište bi trebalo biti završeno kroz 2 mjeseca. Ugovorena cijena radova s PDV-om iznosi 103.240 eura, od kojih 55.000 eura financira Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, dok preostala sredstva 48.240 eura financira grad Vukovar. Sanirat će se i adaptirati postojeći sportski tereni tako što će se obložiti novom podlogom, te će se oko njih postaviti rubnjaci. Na terenima će se iscrtati i golovi, te će se postaviti mreža za odbojku te koševi. Cilj ovog projekta je doprinijeti gospodarskoj, socijalnoj i demografskoj revitalizaciji grada Vukovara, a najmlađim građanima osigurati visoke standarde obrazovanja te sigurniju i ugodniju igru u dvorištu škole, priopćili su iz Vukovarske gradske uprave. Kao i svake godine, povodom obilježavanja Dana kruha, udruga stanara šokačkih stanova Džerom iz Županje na središnjem gradskom trgu organizirala je manifestaciju Dani kruha, Dani zahvalnosti za plodove zemlje. Cilj je bio, kažu organizatori, simbolično podsjetiti sugrađane na netom završenu žetvu krušarice, na važnost ubiranja plodova zemlje i brigu o njima, na važnost kruha kao visoko vrijedne namirnice, ne samo u prehrambenom, nego i u duhovnom smislu. A bila je ovo i više nego lijepa uvertira u nadolazeću proslavu Dana grada Županje. Istaknuti važnost uvažavanja plodova zemlje i brige o njima bio je jedan od glavnih ciljeva ovog događaja. Cilj je također bio simbolično podsjetiti građane na nedavno završenu žetvu, te naglasiti značaj kruha kao visoko vrijedne namirnice, ne samo u prehrambenom, nego i u duhovnom smislu. Naime, kroz tisućljeća povijesti, kruh je smatran plodom zemlje i čovjekova rada, ali i božanskim darom.
I na jedan ovakav simboličan način želimo s našim građanima podijeliti zadovoljstvo završetka žetve, znači žita, mladog brašna, i u tom svjetlu mi evo nudimo našim građanima naravno besplatno proizvode od brašna. S tom mišlju, a ujedno i kao uvod u proslavu i obilježavanje Dana grada Županje, Udruga stanara Šokačkih stanova Džeram je na trgu prezentirao proizvode od kvasca i brašna uz degustaciju koju su omogućili građanima kako bi iskazali svoju zahvalnost. Ljudi vole te naše stare tradicijske recepte i naše stare proizvode, da se sjete iz svog djetinjstva i svojih nekih pokojnih baka, djedova, očeva. Tako da jako, jako im je drago i odazovu se. Proizvodi su se pekli na tradicijski način, uključujući kruh i lepinje iz vanjske peći. Ovi proizvodi su ponuđeni građanima u raznim kombinacijama. Ovo su lepinjice od dizanog tijesta, mlijeka, brašna, germe. I podijelit ćemo negdje oko 400-500 komada. Ko je sve mjesio to tijesto? Ja mjesim tijesto. Samo vi? Da. Ali imamo sad stroj. Mm-hmm. Sad smo nabavili stroj, inače sam uvijek ja ručno mjesila. Po 5 ura, po 2,5 litra sam ja mjesila. Ali pogačice neće ostati prazne, odnosno imaju mogućnost... Imamo pekmez domaći, i imamo masni kruh sa soli i... paprikom, sve ovo naše slavonsko domaće. U ovim ljetnim vrućinama, nakon degustacije, građani nisu ostali žedni. Članovi udruge su se pobrinuli za osvježenje, nudeći mineralnu vodu, sokove te svježu vodu iz Arteškog bunara. Iz Županje se vraćamo u Vinkovce s jednim nekada uobičajenim, a danas iznimno rijetkim plesnim događajem. Vinkovčanka Zora Rajković nema vremeplov, ali ima nepresušan izvor zanimljivih ideja, pa je odlučila u svom dvorištu oživjeti neka stara vremena, organiziravši disko partij otvoren za sve dobronamjernike. Ova inicijativa privukla je pažnju građana koji se s nostalgijom sjećaju disko ere, a dobru zabavu nije propustila zabilježiti niti naša ekipa. Brojni posjetitelji imali su priliku ovoga petka vratiti se u prošlost, u vrijeme bujnih perika, svjetlucavih odjela i nezaboravnih plesnih pokreta uz ritmove popularne glazbe iz 70. i 80. godina prošlog stoljeća na privatnom disko partiju u Vinkovcima, na koji su svi bili pozvani, a pristigli oduševljeni svi do jednog. Kako vam se čini ova ideja? Evo, odlično je, odlično je. Jako mi se sviđa i isto je onako kako je nekad bilo, ali ništa mene ne iznenađuje od naše Zoke, jer mi smo tu u ovom dvorištu, to je naš dom. To je super ideja bila uvijek i uvijek podržavamo sve, i mislim da mladima stvarno treba pokazati mi stariji primjerom da se može dobro zabaviti. A meni je ovo izuzetno drago da se ovako nešto organizira u našem gradu. Evo, mislim, teta Zora je poznata po svojim organizacijama, partijima i po tome da je ona maštovita, ima ideje za svašta. Disko partij u dvorištu obiteljske kuće Zore Rajković zamišljen je kao okupljanje različitih generacija, i sve to naravno ispod neizostavne disko kugle. Meni se najviše sviđa glazba. Glazba je bila najljepša u to vrijeme. Najljepša. Ovo večeras je božanstveno. Moja prijateljica inače je jako puna ideja. Iznenađen sam koliko ljudi ima da se okupilo, stvarno svaka čast. Ono, malo časak, ovo ono, pora. Namjera je bila, ističe domaćica partija, okupiti prijatelje, ali i sve one željne zabave i podsjetiti se nekih ljepših, kako kaže, romantičnih vremena. Ja nekako sam malo stara duša, retro duša, i volim tako sve svoje stare prijatelje, volim ih uveseliti, volim da se druže, da evo, jeste vidjeli koliko oni razgovaraju, koliko se, oni su željni jedni drugih i priče, a uz ovu dobru glazbu, malo cuge, malo smijeha, evo, ja ih sve volim zabaviti i volim ih sve, i jednostavno, treba se družiti. Cijela obitelj, ali i prijatelji, pomogli su, napominje Zora, u organizaciji, a prostor je također bio uređen u retro stilu. Sve što sam mogla, gramofonske ploče, zid našeg disko
diskoteke naše bio je skroz obljet novinama. Ja sam pokušala evo ovo srce staviti novine preko njih. To je simbolično, znači tako je bilo u disku, sve je bilo obljepljeno. Tu je moj Želimir koji je također isto, on mi je osobno poslao ovu fotografiju. Tako da, eto, sve je nekako u tom retru. Tijekom večeri na videozidu vrtjele su se fotografije iz po mnogima zlatnog doba Vinkovaca, na kojima su mnogi prepoznali sebe, nekog prijatelja ili poznanika. Ja sam sakupila, znači imala sam ja svojih nekih starih fotografija i molila sam ovako s kim sam malo bolja ili ne. Tana je najviše u to vrijeme snimao, još neki su, ali on mi je dosta dao fotografija i ljudi su zaista vidjeli koliko stoje i gledaju, baš vole i prepoznaju neku. Ulogu DJ-a prepustila je kćerki Sanji, u koju, kako kaže, ima najviše povjerenja kada je izbor glazbe u pitanju. Ja mislim da je glazba zapravo najveća odgovornost, jer uvijek se sve svodi na to da je pozadina uvijek ono da pokreće, da su ljudi veseli, nasmijani i ništa, preuzela sam tu titulu i sretna sam što sam na tom mjestu večeras. Disco party naše sugrađanke Zore Rajković bio je savršena prilika za sve one koji su tu večer željeli zaboraviti na svakodnevne brige i uživati u dobroj glazbi te stvaranju novih uspomena. Tko zna, možda upravo ova njezina inicijativa potakne nekoga da već idućeg tjedna u vlastitom aranžmanu oživi duh nekog drugog glazbenog razdoblja. I toliko u ovom izdanju Dnevnika. Podsjećamo još na vijesti dana. Ljetna sezona na prometnicama gužve na Jadranu, manjak ne prometa nego djelatnika. Svi pričaju o sezonskim poslovima, plaćama, ali i nedostatku radnika. Iskreno, stvarno lijepo, bilo jedno lijepo iskustvo. Upoznao se sa novih ljudi, naradite se i provedete jednostavno vrijeme na moru, što isto svakako u redu. Grad Vukovar sklopio je ugovor o javnoj nabavi radova za projekt sanacija i adaptacija školskog igrališta u osnovnoj školi Mitnica. Izrađena je projektno-tehnička dokumentacija i dopuna glavnog projekta, a od početka radova igralište bi trebalo biti završeno kroz 2 mjeseca. Kao i svake godine, povodom obilježavanja Dana kruha, udruga stanara Šokačkih stanova Đeram i Županje na središnjem gradskom trgu organizirala je manifestaciju Dani kruha, Dani zahvalnosti za plodove zemlje. Vinkovčanka Zora Rajković odlučila je u svom dvorištu oživjeti neka stara vremena, organiziravši disco party, otvoren za sve dobronamjernike. Glazbeno-zabavni podsjetnik na neponovljivu disco eru nije propustila niti naša ekipa. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotovo od ekipe informativnog programa. Do sutra, doviđenja.